U odnosu na 2016. u prometu se povećao broj poginulih osoba, podaci su to Udruge sigurnost u prometu i Fakulteta prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu, koji su izneseni na okruglom stolu Aktualno stanje sigurnosti u prometu. Iako se posljednjih godina sustavno radilo na poboljšanju općeg stanja sigurnosti cestovnog prometa i smanjenju broja poginulih, sudionici su se složili kako još ima puno prostora za rad i napredak, jer se prometne nesreće većinom mogu prevenirati. Iako se od jutros promet ulicom Frana Supila odvija normalno, upozoravaju se vozači da prilagode vožnju uvjetima na cesti koja još uvijek nije asfaltirana. Semafori na Vidikovcu kod izlaza na cestu D8 su uklonjeni. U Dubrovniku je prosječna cijena kvadrata stana nešto manja od 3.500 eura, dok je kvadrat kuće čak 36% skuplji, čime je Dubrovnik i dalje na visokom prvom mjestu s najvišom prosječnom cijenom kvadrata nekretnina. Prema istraživanjima, kvadrat stana u Dubrovniku u posljednjih je 12 mjeseci porastao za gotovo 20%, što je najviše u cijeloj Hrvatskoj. Iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje područnog ureda Dubrovnik stiže obavijest kako će se sutra, u utorak 6. ožujka, između 8 i 17 sati obaviti miniranje na gradilištu Zračna luka Dubrovnik. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite od 20 sati 35 minuta pogledati reportažu Dosje Lazareti. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.